Danas ćemo u Poliklinici Poliderma prvi put predstaviti najnoviji kvanta sistem Thunder Laser. Svrha ovog lasera je prevencija starenja, pomlađivanje, obnova i zatezanje kože. Najbolja svojstva ovog lasera su kombinacija dvije valne duljine, aleksandrid i neodimijum jag lasera. U tretmanu se koristi laser Thunder i skener. Tretman potiče razvoj novog kolagena, oblikuje lice uz jak efekt učvršćivanja i prevencije starenja. Savjetuje se ženama koje žele sačuvati mladolik izgled i prevenirati starenje. Najbolje vrijeme za započeti primjenu ovog tretmana je nakon 30. godine. Savjetuje se i ženama do 50. godine. Posebno se savjetuje ženama koje zbog stila života, tj. Posla, moraju sačuvati svježinu lica, a nemaju puno vremena za sebe. Ovisno o stanju lica i očekivanjima, savjetuje se 1-3 tretmana, a nakon toga jednom godišnje održavanje. Razmak između tretmana je 3-4 tjedna. Odmah nakon tretmana koža bude svježa, mekana, glatka i osjeti se čvrstoća, tj. Punoća lica. Rezultati postaju sve bolji vremenom kroz naredna 3-6 mjeseci. Tretman uklanja umoran izgled lica. Upravo smo završili sa tretmanom. Tretman ne boli. Veselim se budućim rezultatima i nadam se da će efekat biti što vidljiviji.